Cijenjeni uzvanici, dragi gosti i posjetitelji sajma, dobrodošli na sajam poslova u Vukovaru. Izuzetna mi je čast u ime organizatora sajma poslova Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područja službe Vukovar pozdraviti izaslanike župana Vukovarsko-srijemske županije, zamjenika župana Đorđa Čučića i pročelnika Upravnog odjela za gospodarstvo, obnovu i razvoj Nenada Jerkovića. Saborskog zastupnika Petra Mlinarića. Gradonačelnika grada Vukovara Željka Sabola. Predsjednicu gradskog vijeća grada Vukovara Zdenku Buljan. Predsjednicu Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara magistru Ljenu Blažević. I tajnika Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Vukovar Ivana Marjanovića. Evo već treću godinu za redom organiziramo sajam poslova u Vukovaru i kad smo krenuli u organizaciju ove godine, bilo je komentara kako možda nije vrijeme za sajam poslova, da je kriza i da nema zapošljavanja. No, unatoč tome, pokušali smo doprijeti do tvrtki koje zapošljavaju i u ovim kriznim vremenima i koje imaju snagu ponovno pokrenuti naše gospodarstvo. Hvala svima vama koji ste ovdje i koji ne smatrate da su isključivo otkazi rješenje izlaska iz krize i koji svojim poslovanjem pokazujete da je razvoj moguć uz puno rada i vjere u ljudske potencijale. Svojim dolaskom na sajam otvarate mogućnost za stvaranje kvalitetnih timova koji će povećati vašu produktivnost i konkurentnost, a time ubrzati izlazak iz krize. Vama koji tražite zaposlenje, sajam pruža jedinstvenu priliku na jednom mjestu pogledati ponudu poslova koji se trenutno nude na našem području i na području Jadrana tijekom sezone i saznati koja su to znanja i vještine potrebna za obavljanje svakog od njih. Takozvani tradicionalni poslovi, kakvi su nekad postojali i koji se povezuju uz sigurnost, fiksno radno vrijeme i definiran opis poslova koji se ne mijenja, danas definitivno nestaju. Današnje i buduće generacije radnika mogu očekivati da će tijekom života promijeniti nekoliko radnih mjesta, stoga je onaj tko vjeruje da će mu znanje koje danas posjeduje biti dovoljno za uspješan i dobro plaćen posao za nekoliko narednih godina, definitivno u krivu. Tvrtke se naime moraju svakodnevno prilagođavati promjenama na tržištu. Stoga traže radnike s visokim stupnjem motiviranosti i sposobnosti za učenje. Kako biste se prilagodili i zadržali radno mjesto, potrebno je cjeloživotnim učenjem premostiti paradigmu stalnog zaposlenja u vašu stalnu zapošljivost. Na tom putu i sajam poslova jedan je od putokaza u kojem smjeru krenuti. Koji su poslovi trenutno traženi i koja su znanja i vještine za njih potrebni. I ove godine sajam poslova organizirali smo pod pokroviteljstvom Vukovarsko-srijemske županije, grada Vukovara, Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Vukovar, kojima ovim putem zahvaljujem. Zahvaljujem i našim ostalim partnerima organizaciji sajma, Hrvatskoj udruzi poslodavaca, Hrvatskoj obrtničkoj komori, Agenciji za razvoj Vukovarsko-srijemske županije HRAST, Razvojnoj agenciji Vukovar, Veleučilištu Lavoslav Ružička u Vukovaru i članovima regionalnog vijeća za tržište rada. Na danom doprinosu zahvaljujem sponzorima sajma poslova, Vupiku, Iločkim podrumima, Čazmatransu, Vemsu i Tiskari Solno. U svrhu približavanja ideje sajma poslova našim klijentima, osiguravanjem oglasnog, radijskog i televizijskog prostora pomogli su na medijski pokrovitelji. Hrvatski radio Vukovar, Vukovarske novine, Vinkovačka televizija, Glas Slavonije i Slavonski radio. Zahvaljujem naravno svojim kolegicama i kolegama iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područja službe Vukovar na iznimnom trudu i radu u organizaciji sajma. I na kraju, zaključila bi sljedećom porukom sudionicima sajma. Ljudi postaju ključnom konkurentskom prednošću tvrtki i na tržištu će opstati samo oni koji su sposobni mobilizirati motivirane, sposobne i kreativne zaposlenike. Upravo takvi su danas ovdje na sajmu poslova. Posebno mi je čast i zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti na ovom bitnom događaju za Vukovarsko-srijemsku županiju. Kao što je doprinos ovaj sajam dao i prošle godine, nadamo se da će biti tako i ove godine, i u nadi i u vjeri kako će se to uistinu dogoditi, kako će doći do rasta zaposlenosti, odnosno do boljitka
želim svim poslodavcima puno sreće u pronalaženju pravih kadrova, a svi nezaposleni da što prije se uključe u posao. Hvala lijepa. Poštovani skupe, sve vas srdačno pozdravljam. Da ne bih ponavljao izlaganje gospođe Jasne Kolar i pročelnika Jerkovića koji su gotovo puno toga rekli, ili ja bih rekao za ovo kratko izlaganje, rekli se ono što je najbitnije. U ovom trenutku, kako je ovo treći sajam, ja ću samo reći kratko. Svima vama i koji tražite posao i koji tražite poslodavce, neka treći sajam ili kao kako kažemo neka treća sreća bude još i veća nego prijašnjih godina. Želim vam uspješan rad kako ste najavili i proglašavam ovaj sajam otvoren.